Nakon trenera Vuka se s nama je Jani Atanasov, igrač Hajduka, kojem je ovaj teren u trening centru Petar Miloševski, zapravo domaći teren. Ovdje ste igrali utakmice mlade makedonske u 21. reprezentacije, Jani. Jesam, jesam. To je, to je moj teren, moja, to je moja kuća tu Makedonija. Dosta sam te utakmice tu odigrao za reprezentaciju u 21. Znam dobro terena, osjećam se dobro i Čekamo da samo još počnemo. Znači vi ste ja i na domaćem terenu praktički ovdje? Jesam, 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 tako je. Kakva je atmosfera uopće sutrašnjeg susreta? Jes, atmosfera ok, jeste izgubili smo sa Dinamom, ali to je, to je futbal, nekad se povedi, nekad se izgubi. Idemo dalje, mi smo motivirani, imamo taj, ima ta hemija u, u timu i nadamo se da će biti dobro sutra. Jeste se čuli sa vašim prijateljima, obitelji, vi ste ovdje iz strumice, to je sat i pol udaljeno od Skoplja. Što oni kažu? Makedonski mediji zaista su se uvelike ispisali, odnosno raspisali o Hajduku. Znaju ga naravno, poznati je to e, nogometni klub za njih Hajduk i daju mu ulogu favorita, jasno. Ma jeste, ja sam to pričao s mojim momcima, sa igračima, da, da vidim medije, da... Da kao dolazi Real Madrid tu u Skoplju, oni tako te vide na te stvari. A i to, to se tako vidi da, da Hajduk je jedan veliki klub sa velikom istorijom i nadam se da će da bude sve ok sutra. Kakva su vaše očekivanje od ove utakmice? Prolazak dalje u treće pretkolo? To naravno, to naravno. To, to se ne pita neki igrač iz Hajduka da, da ne bi ni prošli. Ja, ja bi kako, kako da kažem, ja, ja bi svakom tvom pitanju bi rekao da, da, ću, da ćemo prođu. Da, evo gdje god prolazimo ovdje ulicama Skoplja i vi pretpostavljam kao igrač Hajduka primijetili ste zapravo, svi prepoznaju i dakle same igrače i samo znakovlje kluba, taj grb jeste li vi danas ovdje u Skoplju ponosni što ste igrač Hajduka? Jeste, naravno da sam. Mi tu u Makedoniji imamo dosta navijača iz Hajduka, te stari a, kako, kako mogu sad reći te stari uh, starije ljudi generacije, starije ne? generacije da onih dosta volju Hajduk uh, pre što sam došao tu u Hajduka imao sam nekih ne znam sto, sto ljudi koji su mi rekli da je Hajduk to to da je Hajduk veliki klub za mene i evo me tu Što vi znate o Renovi igrali ste protiv njih dok ste igrali ovdje u Sjevernoj Makedoniji Jesam yes, jesam yes, igrao sam kad sam bio u akademiji pandefe igrao sam nekih Možda dve do tri utakmice, znam ih dobro. Znam da nisu oni za, neke, za neko podcjenjivanje. Oni, oni su taj dobar tim, može, mogu iznenaditi, pa se mi, mi smo se dobro spremili, analizirali ih njih dobro. Ostaje sutra na, da to pokažemo na terenu. Eto, želimo od srca to da to pokažete na terenu i naravno da izborite prolazak u treće pretkolo. Bio je to igračka Hajduka Jani Atanasov.